Bivši zaposlenici zemalja učesnica u misiji NATO-a i EUFOR-a iz Bosne i Hercegovine prosvjedovali su tražeći neuplaćene naknade i doprinose. Iako su imali enormno visoke plaće, ipak ugovori nisu ispoštovani do kraja. Bili smo oštećeni za doprinose, za rad nedjeljom, državni praznik i ostali. Mi smo u zakonskom roku podnijeli zahtjev za nadoknadu neisplaćenih sredstava. Imali smo prije negdje godinu dana sastanak sa komisijom državnom, odnosno predstavnicima suda federalnog i državnog, sa predstavnikom NATO-a i EUFOR-a. Također je bio pravnik talijanske vojske. Ja sam lično radio i za vojsku i za karabinjere. Stav komisije je bio neusaglašen i nisu mogli donijeti jednoglasnu odluku i traži mišljenje više distancije. Mi čekamo preko godinu dana da se osnuje to tijelo koje će riješiti na slučaj, jer ja koliko sam informisan, par hiljada građana Bosne i Hercegovine radilo za EUFOR, IFOR i one ostale snage kako su mijenjali svoje ime. Nama i dalje niko ništa ne odgovara. Svi smo mi u takvim godinama gdje nismo mogli naći. Ja recimo nemam posla od dana kad sam napustio EUFOR, nemam ni dana radnog staža. Još sam ustao, imao napad pasa kojeg štite Europska zajednica, postao sam invalid, nikakvih primanja nemam, a imam svoje fine novce ovdje kod ovih ljudi. Da nam se uplati socijalno, penzijsko, topli obrok, regres, što ništa od toga nismo imali. To su naši zahtjevi većine ljudi ovdje. Znači, to nam je cilj jedini ovdje, ovo su mirni protesti. Ako se nešto ne poduzme, mi ćemo ići do Strasburga. Sudovi u Bosni i Hercegovini u ovom slučaju nisu nadležni. NATO ne može biti procesuiran pred bilo kojim sudskim organom u Bosni i Hercegovini. Aneksom Daytonskog sporazuma postoje dvostepeni postupci, dakle ugovoreni dvostepeni postupci. Prvo, dakle, mi čekamo da nam zakažu komisije, prvo i drugostepene komisije, a što nam je preduslov za sud za ljudska prava u Strasburu. Vi očigledno i vjerovatno znate zbog čega nam ne dozvoljavaju da mi idemo nadalje. Enormne cifre, dakle, naknade koje mi potražujemo se mjere, dakle, ne govorim samo za nas, nego pretpostavljam za sve oko desetine miliona eura. Prosvjednici već 6 godina traže ispunjavanje zahtjeva. Suština ovih današnjih mirnih protesta ovdje, da nam znači nadležne institucije, to jeste Kancelarijat za odštetne zahtjeve NATO-a, da datume kada će biti odlučivano o radnopravnim statusima ovih ljudi. Znači, postoje zahtjevi koje su neki ljudi podnijeli prije 4-5 godina, a nikada još nisu dobili pozive za komisije o rješavanju svog radnopravnog statusa. U NATO štabu tvrde da se svi zahtjevi rješavaju na komisijama, te da takvi postupci traju dugo. Sam proces, kao i svaki pravni proces, traje, ali vjerujte da su maksimalni napori uloženi i da će svaki slučaj biti riješen na pravičan i pravedan način i to će u stvari biti glavni faktor našeg rukovođenja brzinom svakog procesa. Prosvjednici nemaju strpljenja, te ukoliko se komisije naočituju oko njihovih predmeta, najavljuju nove prosvjede u srpnju, jer smatraju da oni koji promiču ljudska prava ista ne bi smjeli kršiti.